HDZ-ovu poziva na razgovor oko promjene Ustava vezano za referendum. Zar nije oksimon ići sjesti i razgovarati sa lopovima o poštenom pristupu? Ići razgovarati sa HDZ-om oko navodno pravednijeg referenduma kad su ti isti ukrali referendum prije mjesec dana? Ja se iskreno čudim SDP-u i ostalim. Ići razgovarati za promjenu Ustava sa takvima znači ići u takvu trgovinu s ciljem prodati pravo građana na izjašnjavanje u referendumu za neki svoj politički bod. Toliko. HDZ želi dati svu moć o referendumskom izjašnjavanju u ruke Ustavnog suda, onog istog suda koji je zaključio da su građani podkapacitirani da bi se uopće mogli izjašnjavati na referendumu. Ovdje dolazi do temeljnog političkog razilaženja između onih koji imaju demokratske tendencije u društvu, a to smo mi, i oni koji imaju protudemokratske tendencije u društvu, a to je HDZ, i žele uništiti ključni demokratski alat u ovom društvu, a to je upravo referendumsko izjašnjavanje. Ključno pitanje koje nakon ovog preostaje, koje se nameće, je odgovoriti što oni to tek spremaju na jesen ili u budućem razdoblju kada se ovoliko plaše i onako teškom izvedivog referenduma s obzirom na broj potrebnih potpisa da pokušavaju ugušiti svaku moguću inicijativu. Mi na to nikako ne možemo pristati i to sigurno nećemo dozvoliti. Podsjetit ću samo da bi mudra vlast, nakon što je vidjela koliku volju građani Republike Hrvatske imaju za referendumskim izjašnjavanjem, da su u zimskim uvjetima njih 400.000 dali potpis da se promijeni način odlučivanja u pandemiji, sama shvatila poruku svojih građana, jer ovo je demokracija, i izvela potrebne promjene da oni mogu drugačije odlučivati u pandemiji, odnosno mi dvotrećinskom većinom kao njihovi predstavnici, dok se ova vlast ne samo oglušuje na njihove zahtjeve, nego pokušava kreirati društvenu i pravnu atmosferu da se oni više nikada ne bi čuli. Ono što je danas vijest, nije toliko taj HDZ-ov ciničan poziv na raspravu o promjeni Ustava kako bi se reguliralo pitanje referenduma, nego ono što će biti danas vijest je ako se dio oporbe odazove na te razgovore, na tu nemoralnu ponudu, očito nekakve trgovine oko prekrajanja Ustava, to će biti prava vijest. To da HDZ poziva na ovakve razgovore otprilike kao da lisica poziva na razgovor o boljim modalitetima zaštite pilića. Ako su pilići građani i oni koji trude zastupati interese građana, naravno da se nijedno pile neće odazvati na takve razgovore. Oni koji se odazovu na takav razgovor i uđu u pregovore o takvoj trgovini, točnije prostituiranju Ustava, jer nema druge riječi za to, a slične primjere smo viđali i ranije u nekim dilovima HDZ-a i SDP-a, oni, dakle, koji odu na takav razgovor, se kvalificiraju kao hijeni. Otići nakon svega što se događalo po pitanju referendumskih inicijativa, gdje su Kerberi i zadnje brane pri brojanju bili ljudi poput Lovre Kuščevića i Josipe Rimac, kojima se sada bave organi gonjenja, a u zadnjoj epizodi su do kraja degradirali Ustavni sud na daljinski politički upravljač, koji je dao jedno zaumno objašnjenje zašto je ta dva pitanja nisu ustavna koja nitko zdrave pameti ni ne zna artikulirati i objasniti. Otići dakle na takve razgovore kako bi se ostvario nekakav sitni politički dobitak u toj sramotnoj trgovini, ponavljam, kvalificira takvog političkog aktera kao puku političku hijenu. Ja se doista nadam, budući da još uvijek vijećaju neke kolege iz oporbe, da se oni neće odazvati na taj sastanak. Posebno je zanimljivo da ova inicijativa od strane HDZ-a, ova bizarno cinična inicijativa,
dolazi u vrijeme u kojem i oni tu političku energiju, kako je govorio Branko Bačić, naime, on je nas optuživao da mi društvenu energiju sada trošimo na krive stvari, pa bilo bi zanimljivo pitati zašto oni danas svoju energiju ne fokusiraju na pitanje inflacije, na pitanje jedne egzistencijalne neizvjesnosti prema kojoj u sljedećim mjesecima ide većina hrvatskih građana. Zašto tu društvenu energiju ne fokusiraju na pitanje zašto u Zagrebu 2 godine i 3 mjeseca nakon potresa i na Banovini nakon 1,5 godine se ništa ne događa, ne obnavlja? Zašto tu društvenu energiju ne fokusiraju na pitanje debakla Plenkovićeve vanjske politike koju svjedočimo zadnjih dana, nego se sada povlači tema razgovora o referendumu, gdje će onda, ako odu na te razgovore, oporbene stranke iznijeti cijenu za svoje ruke kako bi se dogurilo do 2/3, pa će onda mediji razvlačiti njih sa njihovim zahtjevima. Pa na koncu se pitam je li ova inicijativa možda pseudo-inicijativa, bacanje jednog mamca kako bi se stranke iz oporbe ulovile, onda iznijeli neke svoje zahtjeve koje će oni kasnije medijski prokazati kao neopravdane, pa i pokazati kao nekakve hijene koji evo trguju i traže neke neopravdane stvari, uvjetujući sređivanje nečega tako važno zakonodavni okvir oko referenduma u Hrvatskoj. No, ostaje vidjeti, ponovit ću još jednom, ovo je nemoralna ponuda koju mi s gnušanjem odbacujemo, a oni koji pristanu na tu nemoralnu ponudu i odu na takve razgovore, mislim da se politički potpuno diskvalificiraju. Hvala. Možda ovo pitanje, što je konkretno u tom prijedlogu ono što vama ne odgovara? Znači, su li to rokovi, je li to pretpotpisa? Ako se mogu nadovezati na kolegicu, vi ste zagovornici da se građane što češće pita o pojedinim temama. O ovome što do sad znamo, izgleda da se olabavljuju uvjeti za prikupljanje potpisa za raspisivanje referenduma. Zašto vam to nije prihvatljivo? Mi smo dobili nekakve signalčiće. Dakle, ja bih volio da gospodin Branko Bačić izađe i kaže ovo su prijedlozi promjene Ustava i zakona. Pozvala se na sastanak, možda bi to na sastanku sastanak. Ponovit ću još jednom, dakle, Lisica nas je pozvala na sastanak oko tobožnjeg poboljšanja modaliteta zaštite Pilića. A mi smo Pilić, ne, mi smo Pilić. Vi ste Pilić? Da, mi smo neko koje, vi se možete smijati, tu ste uzmati izjavu, a ne da nas smijavate, ali dobro. Mi smo ti koji su prepoznali u jednom trenutku volju građana, koji su podnijeli taj stravičan politički rizik i istrpjeli medijsku kanonadu, uključujući napade potpuno neopravdane naših saborskih kolega, sjetite se optužba za parazitiranje smrti i tako dalje. Pokazalo se da je u takvim nemogućim zimskim uvjetima golema većina građana, preko 400.000, je došla do štatova i dala svoj potpis, to je bio jak signal. Kažem, ne želim ulaziti u dublju analizu nečeg što su za sada samo naznake, ali evo reći samo jednu stvar. Taj prijedlog da Ustavni sud unaprijed se očekuje ustavnost, a vidimo kako djeluje Ustavni sud i uz kakve argumente, to je u biti sprečavanje bilo kakve referendumske inicijative a priori koja ne bi bila po volji vladajući. Jer ovdje barem nisu mogli spriječiti jaku poruku ove inicijative, a to je da se skupilo preko 400.000 potpisa. Na ovaj način će oni taj poklopac postaviti prije samog potpisivanja, dakle spriječit će i takav način da se čuje volja građana, barem preko potpisa i broja potpisa. Dobro, to je jedan segment, možda bi se pregovorio na to da mijenjati. I kako sada stvari stvari ne piše da bi ta provjera ustavnosti, ocjena ustavnosti pitanja bila obavezna, nego pa siguran sam da će biti itekako moguće u svim situacijama gdje referendumska inicijativa ne bi odgovarala vladajući. Dobro, ali stvarno ne želite sjesti s HDZ-om za isto stol, stvarno, ne samo zakonski. O ovoj temi, na ovakav način, ajde dođite mi malo da mijenjam ustave, nam treba ruku do 2/3, pa vi iznesite neke vaše sitne čarove, što biste vi, kao ono vrijeme kad se pregovaralo SDP i HDZ, je trebalo mijenjati ustavne odredbe zbog ulaska u EU, pa malo SDP da se smanji broj zastupnika dijaspore, pa ajmo se mi tu ugoditi, to je prostituiranje i umrežavanje Ustava Republike. A koji će način vam odgovarati? Sa ovakvim HDZ-om nema razgovora o promjeni zakonodavnog okvira oko reguliranja referenduma. Oni su dobro, stječe se dojam da ste biti protiv samo da bi bili protiv. Ne, potpuno pogrešan dojam. Dobro, hvala.
Nije nepoznato o čemu se ovdje radi, mi smo ranije imali rasprave o zakonu o referendumu i tu je već HDZ poslao jasne signale zajedno s ljevicom da treba ograničiti ranije način postavljanja referendumskog pitanja. I onda dolazimo do ovog ključnog prijedloga koji nije samo sporan nego je neprihvatljiv, a praktično i neizvediv, da Ustavni sud unaprijed odlučuje o nekoj inicijativi, odnosno o referendumskom pitanju. Kada kažem da je praktično neizvediv, to vam znači sljedeće. Primjerice, neka inicijativa se odluči postaviti pitanje, pa ga šalje Ustavnom sudu, pa može tako 50.000 inicijativa, jer nema potrebnog broja potpisa koji se trebaju skupiti da bi nešto uopće došlo na razmatranje Ustavnog suda. Pa se recimo, evo ja sa svojom inicijativom mogu zezati i odluči da imam inicijativu i slati jedno 20 puta na korekcije uvažavajući opomenu Ustavnog suda dok ne dobijem savršeno pitanje. Ovako se čak sadašnjim načinom i olakšava posao Ustavnog suda jer on dolazi kao pravorijek tek nakon što su potpisi skupljeni, a izrazito je teško skupiti i 200, i 300, i 400 tisuća potpisa. I naravno kada se razgovaralo o zakonu o referendumu, tako da bude savršeno jasno, mi znamo o čemu se radi, temeljni problem je bio uopće, možemo to politički reći, sama mogućnost referenduma, odnosno ideja da se građani mogu izjašnjavati o pitanjima, što se sada želi onemogućiti prethodnom palicom Ustavnog suda. Nama je to neprihvatljivo. Inicijativa koju smo mi predložili bila je ozbiljna, prošla je ustavno-pravnu provjeru i radili smo je u skladu sa ustavno-pravnim stručnjacima i nije nam prihvatljivo da se sada želi tako nešto onemogućiti. Osim toga, treba znati da u ovoj situaciji, nakon što je jedan referendum oduzet građanima, slati ovakvu poruku da zapravo treba otežati, jer to je ono ključno referendumsko izjašnjavanje, svakako nije prihvatljivo i nedopustiva je poruka građanima koji su se potrudili, izašli i dali svoje potpise da bi se jedan referendum u Hrvatskoj konačno održao. Pitali smo se da HDZ zapravo želi na ovaj način potpuno spriječiti, odnosno onemogućiti do krajnjih granica, dakle, održavanje referenduma, odnosno, kako kažete, da se čuje glas građana na temi. Ma naravno da pokušavaju na svaki mogući način isključiti referendum. I ono što sam vam jučer rekao, ostaje samo da još na kraju zabrane i izbore. A kada vi kažete da smo mi protiv da bi bili protiv, kao što neke vaše kolege novinari insinuiraju, onda ću vam reći da vi možete osobno sjesti za razgovor, za stol, na razgovor s osobama za koje vi možete procijeniti po njihovim djelima, po njihovim stavovima, po svemu, da su pravedni i da žele dobro. Hoćete li vi u svom osobnom razgovoru, u svom osobnom životu, s ljudima koji su vas prevarili, nakon toga vas zovu zbog onoga o čemu su vas prevarili, ići pričati kao da je sve u redu? Ne trebaju se oni nama ispričati. 400.000 građana je dalo svoj potpis. Nismo mi kao Most zaslužni za tih 400.000 potpisa. Zaslužno je tih 400.000 građana koji su dali po buri, po kiši i na nula stupnjeva, dežurali satima i danima. Njima je HDZ ostao dužan. I isti taj HDZ danas licemjerno zove saborske zastupnike da se oni idu dogovarati. I oni su kao oni koji su ukrali referendume, već dva u zadnjih 10 godina, oni su ti koji su promotori čega? Zaštite referenduma. Ja sad vas pitam, u vašem privatnom životu, preslikajte se tu situaciju. Bili ste s tim osobama, sjeli uopće za stol? Ne biste, nema politike, dakle, vi trebate graditi svoje politike poštenim, pravednim pristupom, za interes građana. Molim vas, recite mi, koji je interes HDZ-a za poštenim referendumom, pravednim referendumom, ako smo svi svjesni u Republici Hrvatskoj da su ti isti ukrali referendum i obrisali pod 400.000 građana? Odakle pravo takvima da danas dođu, pravo uopće, da dođu i kažu mi smo za pošteni referendum. Vi ste za pošteni referendum, super. Aj sa fino ponovo na daljinski, recite Ustavnom sudu kao što ste mu rekli prije mjesec dana da ne smije se dogoditi referendum, sa im recite da se može dogoditi referendum, pokažite djelima da ste za referendum, pokažite
dijelom da želite čuti volju građana na referendumima, pa ćemo onda razgovarati. Neće to napraviti. Zašto? Jer im nije u interesu referendum. I ovo što vam je rekao kolega Raspudić, samo je pitanje na koji način će oni obezvrijediti ove koji im odlaze sada na sastanak, na koji način će ih proglasiti trgovcima. Ne možete izaći pošteni iz priče kad uđete na trgovački način u priču. A to je ono kako HDZ poziva. Ako HDZ želi pošten referendum, super, ima priliku, neka u ovom trenutku na daljinski javi istom onom Ustavnom sudu preko kojeg su ukrali prije mjesec dana referendum, nekim javi da odobrava referendum. Mogu oni to. Kao što su ga ukrali prije mjesec dana, tako ga mogu i sada pustiti. Eto, to će biti signal da žele pošten referendum i žele čuti mišljenje ljudi.